Zadovoljstvo mi je pozdraviti ministricu odbrane Bosne i Hercegovine, gospođu Marinu Pendeš. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer. Ministrice, evo početkom decembra uručeno vam je veliko zlatno počasno odlikovanje Republike Austrije sa lentom. I za vas je generalno uspješna godina, evo čini se i uspješan mandat. Kraj godine svi sumiramo sve neke utiske iz prethodnih godina, ali evo možemo li sumirati vaših prethodnih 4 godine? Kako izgleda sada vaš mandat kad se osvrnete i pogledate na sve to iz ovog ugla? Pa osobno mislim da mogu izraziti zadovoljstvo, mada smatram da su uvjeti dozvoljavali, mogli smo biti i ministarstvo, kao ministarstvo puno uspješnije. Prvenstveno mislim na proračun, jer vi sami znate da nismo uspjeli usvojiti proračun za ovu 2019. godinu i ne samo ministarstvo obrane, ne sve druge institucije su imale određeni problema sa funkcioniranjem jer smo svi radili na bazi odluke o privremenom finansiranju. Ali generalno mogu izraziti zadovoljstvo jer smo puno toga napravili, prije svega uspjeli smo donijeti zakon koji je vojnicima omogućio da mogu i nakon 35 godina ostati u oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Velik smo napredak napravili kad govorimo o deklariranoj postrojbi oružanih snaga Bosne i Hercegovine, tako da posis i konceptu je ocjenjena zadovoljavajuće, odnosno odličnom. Imali smo na Manjači veliku vježbu koja je to na neki način prikazala i pokazala da su pripadnici oružanih snaga postigli visok stupanj operativnosti sa standardima ili po standardima NATO-a. S druge strane, donijeli smo veliki broj dokumenata. Kad govorimo o strategiji borbe protiv korupcije, prvo smo ministarstvo koje je imalo svoj akcijni plan na bazi te strategije. Napravili smo analizu svakog radnog mjesta u Ministarstvu obrane baziranog na procenat utjecaja, mogućeg utjecaja na korupciju i u samim tim poduzeli određene aktivnosti kako bismo to spriječili. Ministarstvo smo koje je među prvima počelo raditi na borbi protiv, ili bolje rečeno, odgovoru na sajber prijetnje u okviru znači ministarstva i ovog sajber prostora. Velik broj naših ljudi kroz bilateralne sporazume smo poslali na školovanje u inozemstvo. Unaprijedili smo određene bilateralne odnose i smatram da je vjerojatno i rezultat unapređenja tih bilateralnih odnosa sa Republikom Austrijom i ovo priznanje koje sam dobila, inače mi sam zahvalna i predsjedniku Austrije i onome kome je predložio za takvo odlikovanje. Jedino što nisam uspjela na neki način, ne samo ja, nego i uvjeti to nisu dozvoljavali, a to je da povećamo plaće pripadnicima oružanih snaga, prvenstveno mislim na vojnike i dočasnike, što ne znači jer zakon je u stand-by nekom aranžmanu u parlamentu, odnosno u Domu naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i sigurno ćemo intenzivno raditi na tome da se poveća plaća vojnika i dočasnika, ako ne i ostalih pripadnika oružanih snaga, jer smatram da to pripadnici oružanih snaga zaslužuju. Puno toga je napravljeno. Usvojen je ključni dokument 2016. godine u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, to je pregled obrane. Sastavni dio tog dokumenta je plan modernizacije opremanja oružanih snaga. Neki dan je potpisan sporazum, odnosno ugovor sa Sjedinjenim Američkim Državama o nabavci 4 helikoptera. Jučer sam potpisala odluku o nabavci automobila, odnosno motornih vozila, nisu samo automobili, motornih vozila za potrebe oružanih snaga. To je višegodišnji projekat. Uniforme također, tako da u stvari mi polako na bazi naših planova i programa koje smo za 2019. usvojili kroz vijeće ministara, mogu kazati po usvajanju ovog proračuna, sutra u Domu naroda ćemo usvojiti proračun, da smo mi u biti skoro 100% ostvarili plan za 2019. godinu. Lijepo je to čuti. Evo, spomenula sam da se bliži i kraj vašeg mandata. Vi ste nekih 15 godina već u oružanim snagama. Da li će vam nedostajati? Pa sigurno da hoće, jer ipak kad ste sudjelovali od samih početaka u reformi obrambenog sustava, stvaranju uvjeta, pretpostavki, dijeli određenu sudbinu i dijeli i pozitivne trenutke, a naravno i određene izazove i negativne trenutke sa pripadnicima oružanih snaga, djelatnicima Ministarstva obrane, veže se čovjek kako za instituciju, tako i za ljude, ali opet bit ću u Domu naroda i na neki način ću vjerojatno kroz povjerenstvo za obranu i sigurnost imati
konekciju sa Ministarstvom obrane, tako da bit ćemo u vezi. Ostajete u politici. Ono što me zanima jeste kakva je generalna slika žena, odnosno kako vi vidite položaj žena u politici u Bosni i Hercegovini. Kada govorimo o procentima, nekim kažu da je u Bosni i Hercegovini 17% žena u parlamentu i u dvije entitetske skupštine. Evo, zamolit ću kolege iz Rijeđe da nam slikom prikažemo situaciju u Africi, gdje parlament čini čak 64% mandata žena i jedna zaista lijepa slika. Da li bismo mi mogli očekivati nešto ovako uskoro u narednim godinama? Mislim da zakon... U pitanju je Ruanda. Da. Sve zavisi kako je zakon definirao. Ja pretpostavljam da je u Ruandi zakon jasno definirao procenat koji mora biti, kad govorimo o zastupljenosti žena, odnosno muškaraca ili žena ili muškaraca u parlamentima. U nas je zakonom definirano koliki broj treba biti manje zastupljenog spola na izbornim listama i u tom smislu je 40%. Za razliku od nas, na primjer, na Kosovu je jasno definirano koliki broj žena mora biti ili ući u parlament. Tako da postoje određene kvote. Nije samo zakon na neki način mjerilo ili bolje rečeno ne omogućava samo zakon zastupljenost žena, nego i zainteresiranost žena da se bave politikom ili da daju i svoje na kraju krajeva i slobodno vrijeme, da budu prepoznate, jer ipak trebate biti na listi, trebate imati potporu biračkog tijela, morate biti članica političke stranke, naravno i izborce unutar političke stranke za položaj i žene. I ja mogu kazati i iskazati zadovoljstvo što dolazim iz HDZ-a Bosne i Hercegovine i ako analizirate, mislim da je HDZ Bosne i Hercegovine uvijek bio politička stranka koja je uvijek nominirala i imala najveći broj žena kako u izvršnoj vlasti, ali tako i u parlamentima, bilo da se radi o državnom parlamentu, bilo da se radi o Domu naroda, federalnom parlamentu, kantonalnim skupštinama i općinskim vijećima. Dolazim iz općine Vitez u kojoj je općinsko vijeće broji 25 članova, od toga je 12 HDZ-a, od tih 12 bilo je 6 žena, 6 muškaraca, što znači zavisi i od žena, zavisi od sredine, zavisi od biračkog tijela, od programa stranke, na koji način ćete dobiti potporu, ali da treba biti veći broj žena, smatram da treba biti, jer mislim da žene imaju poseban osjećaj za prioritete. Ja ću tako kazati. A kako je stanje kada govorimo o položaju žena u vojsci, u oružanim snagama? Ja sam zadovoljna, ali mislim da još uvijek nismo postigli onaj naš cilj da bude najmanje 10% žena u oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Kad smo utemeljili oružane snage imali smo 4% pripadnica ženskog spola. Sad imamo nešto više od 7%. Naravno da to nije dovoljno, jer ipak žena daje jedan poseban obol, pa i u okviru oružanih snaga Bosne i Hercegovine ili u okviru međunarodnih misija. Kad govorimo o mirovnim misijama, jako je bitna uloga žene, pogotovo u zemljama koje su zahvaćene ratom, jer najkritičnija populacija koja je zahvaćena ratom ima najviše posljedica su u stvari žene i djeca. I u tom smislu drugačije kad ta žrtva pod navodne znake, ona koja ima posljedice ili suočena s posljedicama rata, ima priliku razgovarati sa vojnikinjom ili sa vojnikom. Nije isto. Da. Ministrica, evo obnašate jednu jako važnu funkciju. Da li vam je teško svih ovih 15 godina koliko ste jeli u politici i 4 godine vašeg mandata? Da li je bilo teško balansirati između privatnog i poslovnog života, završavati sve te obaveze koje nalaže posao kojim se bavite, a ostati jednako vezani za porodicu i za sve obaveze koje vas tu čekaju? Ja mislim da za čovjeka koji pokušava to balansirati treba mu i dodatna energija, odnosno treba imati dovoljno energije. Treba imati volje, ali treba imati dovoljno energije. Ja mislim da sam ja imala i jedno i drugo, tako da sam našla jedan dobar balans. Kada govorimo o politici, ne možemo se ne dotaknuti teme koju ste i sami na samom početku pomenuli, u pitanju je kupovina helikoptera. Čini se da Srbija prednjači u naoružanju. Mi smo kupili 4 nova helikoptera. Da li postoji određeni strah, odnosno da li javnost treba uopšte biti zabrinuta kada govorimo o naoružavanju susjeda s obzirom na blisku prošlost naše regije i ratove koji su odrepili? Ja mislim da ne treba, jer svi mi težimo ka određenom cilju, a to je mir, da postignemo cilj mir, sigurnost i stabilnost. Bosna i Hercegovina je kroz zakon definirala da su euroatlantske integracije, odnosno evropske integracije. Mi imamo dvije naše susjedne zemlje, to su Republika Hrvatska i Crna Gora, koje su članice NATO-a. Republika Hrvatska je članica Evropskoj unije, čemu mi težimo. Republika Srbija je članica partnerstva za mir, ali teži biti članica Evropske unije. U tom smislu ne vidim nikakvu opasnost, jer imamo zajedničke ciljeve, ako ništa, s jedne i s druge strane.
da kažem, granice. Kad kazali ste da se Srbija više naoružava, naravno i naši susjedi, sve dok je u potpunosti ispoštovano odredbe sporazuma o subregionalnoj kontroli naoružanja i količinama koje su jasno definirane, koliko može imati Bosna i Hercegovina, koliko Srbija, tad su bile Srbija i Crna Gora, koliko Republika Hrvatska, mislim da uopće nije problem i sve se radi na tome da se poštuje taj sporazum, a i s jedne i s druge i s treće strane postoji komisije, odnosno inspekcije, koje obilaze i kontroliraju, tako da to uopće ne bi trebalo biti bojazan. Republika Hrvatska je značajno povećala svoje izdvajanja, to je vezano za odluke NATO-a, jer i sami znate da su na samitu NATO-a donijeli odluku da mora biti 2% izdvajanja iz GDP-a kad govorimo o sustavu obrane. U našem dokumentu koji je usvojen pregled obrane postoji zaključak predsjedništva koji je kazao da u narednim godinama se zadužuje Vijeće ministara i sve državne institucije da se postigne ta 2% izdvajanja iz GDP-a za sustav obrane. Naravno, tome teži i Republika Srbija i mislim da tu ne treba biti nikakve bojazni. Mislim da trebamo se fokusirati na naše razgovore, bilateralne dogovore, intenzivirati suradnju između ministarstava, vijeća ministara i vlada tih zemalja i sva ona otvorena pitanja koja postoji kroz dijalog i sporazume rješavati. Još jedna tema koja je bila aktualna u javnosti jeste svakako priča o konzervama iz Srbije koje su umjesto govedine sadržavale svinjetinu. Da li je ta afera dobila svoj epilog? Završeno je to i mi smo prije svega, znači, upozoreni smo, znači na neki način. Probali smo istrage, upozorili, zamijenili određene količine. Tu u stvari nije bila svinjetina, nego su bili nalaz na bris, razumijete, sa nekim sadržajima, što ne znači da je bila svinjetina, nego se možda nije vodilo računa prilikom pripreve da možda neki nož ili nešto što je prethodno bilo rezano, meso svinjsko, bude rezano i poslije goveđe. I u tom smislu je bio taj sastojak. Mi smo to zamijenili, te konzerve, iako je prije možda nekoliko mjeseci ponovno pokrenuto kroz medije kao da postoji ta afera, nije točno. Mislim da smo mi sve eliminirali nedostatke, zamijenili konzerve i da to nema problema. Evo, za sam kraj, utorak je u Domu oružanih snaga u Sarajevu održan tradicionalni božićni koncert. Vi ste bili domaćin, rekli smo da je vrijeme praznika. Gdje ćete vi provesti ove godine božićne i novogodišnje praznike? A pa božićne je svakako u krugu obitelja, novogodišnje nisam sigurna, ali ne mislim niko daleko ići. Da li imate neke posebne običaje koji se pridržavate svake godine? Običaje u smislu? Pa evo, kada govorimo o nekoj posebnoj vrsti hrane, kolača koje pripremate. A pa dobro, to se zna kad je u pitanju Božić, na koji način se priprema uoči Božića, posti se i priprema se grah i priprema se kao kolač gibanica i pije se crno vino. A sutrada, naravno, je obilje i ponuda kako slatkih, tako i slanih jela na stolu. I ručak je obično kod najstarije osobe, u ovom slučaju kod moje majke, tako da će nas biti sigurno 20 na ručku. Želim vam ugodne i lijepe praznike. Hvala lijepa. Hvala vam što ste govorili za emisiju Puls dana.